Hvala svima koji ste došli na prosvjed protiv predloga zakona o pomorskom dobru i morskim lukama. Sada ćemo poslušati hrvatsku himnu, a nakon toga slijedi red govornika i red pisama. U podne i po 12.45 naši stručnjaci će sudjelovati na okruglom stolu u sabornici i zastupnicima argumentirano prezentirati naša negodovanja. Sretna bila, bila kano si nam slavna, bila si nam ti jedina, si panina. Čim, kao dugogodišnji aktivist, ali i kao dragovoljac Domovinskog rata. Inače ovo drugo nikada ne rabim. Ovo je izuzetna prilika, pa smatram da treba reći i to. Kao dragovoljac, evo ja bih izrazio bi ponos, čast, pa i odgovornost, jer mnogi od vas možda za tim ne idu. Ja idem, ja to znam, jer dugo godina sam u aktivizmu i u prosvjedima i u svemu čemu. Znači, ovo je jedan svojevrsni presedan. Ovaj današnji prosvjed, jer smo uspjeli pomiriti, okupiti, znači pomiriti sve političke i društvene razlike. I svjetonazorske, i ideološke, interesne i tako dalje. Što smo mi danas ovdje, zašto smo došli, s kojom porukom? Tražimo, zahtijevamo, i to bi naglasio, zahtijevamo od političara, saborskih zastupnika, da ovaj prijedlog zakona o morskim pomorskom dobru i morskim lukama završi tamo gdje mu je mjesto, a to je u smeću. Gospodo, to je kriminal. Šta se zove, pazi, iskrbiti predmet na iduće naraštaje, kao što smo ga mi naslijedili od naših predmeta.